Riječ je o 4. međunarodnom kongresu povijesnih gradova koji se u organizaciji turističke zajednice grada Solina, hotela President Solin i grada Solina, dakle održava ovdje u hotelu President u Solinu pod geslom Meet, Share and Build. Dakle, što je zapravo koncept kongresa je susreti turističke arheološke struke, razmjena iskustava u pogledu zaštite interpretacije naših lokaliteta i razvoj novih turističkih proizvoda u našim povijesnim gradovima. Iz tog razloga sam kongres okuplja predavače iz turističke i arheološke struke, pa u ovoj godini iz Jordana, iz Italije, iz Poljske, Ljubljane, Bosne i Hercegovine i svih naših povijesnih gradova poput Zagreba, poput Istre, poput dakle, Arheološkog muzeja Istre, Saveza Zapoljica, našeg Solina, našeg Klisa. Dakle, imamo jako puno uvaženih predavača turističke i arheološke struke. Svi su se oni ukupili ovdje upravo da, kao što sam rekla, razmijene iskustva. Dakle, to je onaj fokus ovog kongresa. Što se pruža mogućnosti gradu Solinu da kroz ovaj kongres se predstavi kao jedno mjesto bogate kulturne i antičke povijesti. Isto tako daje nam mogućnost u našim nastojima da se pozicioniramo kao doista jedna atraktivna lokacija kulturnog, arheološkog, pa rekao bi izgradnjom i bazilike i vjerskog turizma. For the first time I'm in Croatia. Attending this amazing conference. I would like to thank the organizers, especially the tourism board in Solin. It was very informative conference. I learned a lot about Croatia. Well, thank you very much for organization this congress. I am personally very happy to visit Solina, to visit your country. It was very interesting for me to exchange our expressions, to exchange our knowledge, how we are working in heritage cities, in historical cities. U samom programu kongresa, osim toga, imamo i panel diskusiju koja je na temu edukacija u kulturi i turizmu i koja ima za cilj odgovoriti na pitanje što se to radi po pitanju obrazovanja u kontekstu kadra koji upravlja povijesnim gradovima. Tu imamo svake godine zaista eminentne stručnjake, paneliste. Ove godine su predstavnici obrazovnih institucija, Ministarstva turizma, Zavoda za zapošljavanje, škola iz Maribora, dakle i međunarodnog karaktera i to. Tako da, evo, iz godine u godinu mijenjamo koncept panel diskusije kako bismo popričali o svim onim zanimljivim temama u kontekstu upravljanja povijesnim gradovima. Treba svakako čestitati gradu Solinu i turističkoj zajednici grada Solina na čelu sa Jelenom Stupalo na ovoj ideji najprije, a i onda 4. godinu zaredom organizirati. Svi znamo da nije lako da su prva dva kongresa na nekom valu entuzijazma napravljena, ali opstat ovoliko godina, mislim da je to jedan relevantan uspjeh i na tome valja čestitati. Želja je naravno grada Solina da istakne svoju kulturnu baštinu, da istakne Salonu, da ona postane jedan viši interes od područja samog Solina, što ona svakako je. I evo, ja im želim sve najbolje na tom putu, a od strane i općine Klis i Hrvatske udruge povijesnih gradova imat će svu moguću podršku. Izražavam zadovoljstvo, naravno i zahvalnost organizatorima, prije svega turističkoj zajednici grada Solina, koja je ove godine uložila iznimni trud kako bi na ovaj kongres pristiglo više od 150 različitih predavača, sudionika iz zemalja i Europe i svijeta, naravno i brojnih domaćih turističkih i kulturnih djelatnika. Kao što sam rekao, ovaj kongres četvrti po redu, mogu navijestiti već i peti po redu kongres, itekako daje posebno na važnost u ovu predsezonu, znači i u smislu dolaska brojnih gostiju, turista, kako bi oni bili sutra kad se vrati svojim
kućama, svojim domovima, kako bi bili na najbolji mogući način glasnogovornici svega onog lijepog što su doživjeli ovdje. Ono što je zanimljivo za kongres je da je također ove godine se dodjeljuje drugi puta Međunarodna kulturno-turistička nagrada Plautila za kvalitetu i inovativnost upravljanju povijesnim gradovima u domeni zaštite interpretacije naše baštine u tri kategorije. Najbolji kulturno-turistički proizvod, najbolji povijesni grad, lokalitet ili ustanova i najbolji kulturno-turistički itinerar. I zaista evo čestitam svim dobitnicima. To je jedan postupak da se napravi još više takvih projekata sa ciljem zaštite interpretacije baštine. Inače, kongres je okupio ove godine preko 150 sudionika, mahom su to turističke zajednice, jedinice lokalne samouprave, muzejske institucije, turističke agencije, vodiči, dakle svi oni koji su dionici u kulturi i turizmu jednog povijesnog grada. I evo, vjerujemo da će rezultati ovog kongresa dovesti naravno do poboljšanja u kvaliteti upravljanja povijesnim gradovima, ali da će biti i nama dodatan podstrek da se vidimo na petom Međunarodnom kongresu povijesnih gradova. Doesn't matter where we are,